tamburaši sitanves, nek vam vezu tambure, da mi ispod... Krunoslav Dražić svoju je karijeru počeo vrlo rano jer tambura mu je, kaže, u rukama od djetinjstva. Sa 8 godina je otac, sjećam se, prvi nekakvu staru tamburu dao popraviti i on mi je nekakve prve korake pokazao na tome. Nakon jedno 2-3 godine sam jedno kratko vrijeme išao kod gospodina Nenada Seletkovića jer je on tada imao orkestre po cijeloj županiji. Nas je u Stupniku tada krenulo, sjećam se, 73. Tamo sam bio jedno 2,5 godine i već sam sa 13,5, nepunih 14 godina počeo svirati u bendu. Hobi sviranja tambure i uživanje u tamburaškoj glazbi pretvorili su se do danas u životni odabir i zanimanje. Naime, Krunoslav Dražić, vrsni tamburaš, skladatelj, pjevač i aranđer, jedno je od najtraženijih imena na hrvatskoj glazbenoj sceni kada je tambura u pitanju. Zadnje, Miroslav Škoro, koliko je bilo teško ući tu prvu njegovu postavu, vjerujem to je ovako čast za svakog glazbenika. Je, mislim... Prvenstveno što sa Miroslavom Škorom sviraju stvarno vrhunski glazbenici, mislim da je on okupio najbolju kremu od Osijeka do Zagreba. Naravno da je na to mjesto violinista koji je dobio posao u Ladu, nije više mogao. Ja sam kao tamburaš došao na tu poziciju. Izuzetna je čast. U suradnju sa Škorom, Krunoslav rado surađuje i sa Žakom Houdekom. Ovaj vrsni hrvatski vokal s našim Brođaninom snimio je i album, a za Valentinovo ih očekuje nastup u Lisinskom. Jesen stiže, dunjo moja. Gdje smo od prošle godine radili puno na njegovoj promociji. Jako su dobre reference na taj album. Prva tiraža je prodana skroz, evo druga je pri kraju. Što nas iznimno raduje, obzirom da je to čisti tamburaški album, ali sa takvim vokalom poput Žaka Houdeka, mislim da nismo mogli promašiti. Dunjo moja! Uz tamburaške sastave u kojima je svirao, posebno mjesto u srcu zauzima Brodski tamburaški orkestar. Orkestar je, mi to zovemo, kultura sviranja. Znači, morate poštivati dirigenta, njegovu ruku, poštivati one crne točkice na papiru. I kada se, eto, nas 30-ak, više manje, sjedini i dobijemo tu jednu tonsku sliku da zvučimo kao jedan, nema ništa ljepše od toga kad čujete što se sve oko vas dešava. Uz činjenicu da ga traže poznati hrvatski glazbenici, poseban ponos ovog glazbenog znalca je priznanje same struke. 2015. godine Hrvatska glazbena unija dodijelila mu je nagradu za vrhunsko umijeće i vještinu sviranja u kategoriji tambure. Ta nagrada Hrvatske glazbene unije je nešto što vam u biti dođe onako... sretan čovjek mora biti. Mislim, to je ipak nagrada od struke i tu su svi ljudi koji se bave glazbom, ne samo tamburašom, nego općenito, cijene tvoj rad, ocjenjuju ga protekle godine ili protekle godine, tako rekuć, i naravno da evo, kada su me nazvali, rekli da sam ja taj, srce je bilo veliko, ali ipak od jako puno vrhunskih tamburaša u Hrvatskoj danas stvarno i mladi sviraju izvrsno, dobiti takvu nagradu, to je samo postreh za dalje. A tek je na početku svoje glazbene karijere. U polje najljepše da gledam šume livade, obiđem staze čačine i ove kunem godine.